početku vremena, kad se nebo i zemlja tek budili, svijet je živio pod blagom svetlošću boginje sunca Amaterasu. Njena svjetlost grijala je more, budila planine, hranila rižne terase i davala ljudima nadu svakom novom danu. Bogovi su govorili, dok Amaterasu sija, svijet je u ravnoteži. Ali na nebu nije bila sama. Imala je brata Susanoa, boga oluja i mora. Njegovo srce bilo je kao oluja, snažno, divlje i nikad potpuno mirno. U sebi je nosio tugu koju nije znao umiriti i ljubomoru koja je rasla iz dana u dan. Jednog dana Susano je sišao u Amateresuino sveto područje i u jednom trenutku tišina neba pretvorila se u haos. Uništio je njena sveta polja, skrnavio mjesta posvećena bogovima i uplašio čuvare svjetlosti. Amaterasu, povrijeđena, uplašena i razočarana, okrenula se od svijeta. Povukla se u tamnu pećinu Tamano Avaja i zatvorila ulaz velikim kamenim blokom. U trenutku kad je nestala, svijet je ostao bez sunca. Nestalo je dana, nestala je toplina, nestala je nada. Ljudi su živjeli u beskrajnoj noći, ne znajući da li je jutro ili još jedan komad tame. Rijeke su tekle sporo, šume su utihnule kao da su zaspale bez sunca, a bogovi su stajali zbunjeni, jer čak ni oni nisu mogli probiti mrak. Shvativši da svijet propada, svi Kamaji bogovi okupili su se ispred pećine. Znali su jedno, Amaterasu se ne može natjerati silom. Svjetlo se ne vraća prijetnjom, niti udarcem. Zato su smislili nešto drugačije. Ne silu, nego radost. Boginja plesa i smijeha, Amano Uzume, stajala je ispred pećine i počela da pleše. Njen ples je bio smiješan, hrabar i toliko neobičan da je bogove natjerao na glasne salve smijeha. Bogovi su je pratili, bubnjevima, šalama i veseljem, kao da je ispred pećine počelo veliko slavlje. U mraku Amaterasu je čula zvuke. Prvi put posle dugo vremena osjetila je radoznalost. Kako mogu da se smiju kad svijet nema moje svjetlosti, rekla je ona. Prišla je ulazu i lagano pomjerila kamen da vidi. A onda je ugledala nešto čudesno. Ispred pećine stajalo je ogledalo, a u njemu lik boginje, svijetao, preljep, moćan. Amaterasu nije znala da gleda samu sebe. Privučena tim sjajem, izašla je iz pećine.
a u trenutku kad je zakoračila napolje, bogovi su odgurnuli stijenu i otvorili ulaz širom. Amaterasu je zasijala i svijet je ponovo prodisao. Toplina se vratila od doline, planine su se probudile, ljudi su podigli pogled ka prvom jutru nakon duge tame. Susano je kažnjen i prognan da nauči ravnotežu koju je narušio. A Amaterasu je shvatila, svjetlost nije samo dar, svjetlost je odgovornost. I od tog dana svako jutro koje se rađa, svaki prvi zrak koji dotakne svijet, podsjeća ljude na boginju sunca, na priču o Amaterasu, na povratak svjetlosti posle tame, na nadu koja se uvijek vrati. Ako vam je legenda bila zanimljiva, zapratite legende svijeta i pridružite se našem putovanju kroz priče svih naroda svijeta. Vidimo se u sljedećoj legendi.